Lijepo vrijeme, da ne bude prevruće, da možemo ovdje častiti i slaviti njegovo ime. Također, na poseban način, jedna velika zahvala Blaženoj Djevici Mariji, majci našoj, koja mi jako dobro znamo kada odrastamo u svojim obiteljima i kada odrastemo, raziđemo se, napustimo kuću, napustimo dom i otiđe svatko svojim putem. A onda ono jedino što nas povezuje sa našim kućom, našim domom, jest naši roditelji, naš otac i majka. I onaj ko nas često okuplja, to su naši roditelji, odnosno možemo kazati naša majka. Evo, na tom tragu danas nas je ovdje okupila i naša nebeska majka, kako bismo častili i slavili njenog sina, a našeg Boga. Ono što želim kazati jest da vjerujem i nadam se da će to postati tradicija, da se okupljamo ovdje na današnji dan. Također, jedno veliko hvala i onda ostale ću zahvale ostaviti za kraj svete mise, našem biskupu koji se odazvao biti s nama ovdje, koji je, mogu kazati, pokretač svega ovoga i koji je prihvatio da slavi svetu misu ovdje. Pa ja ga molim da započne svetomisnu slavu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, mir vama. I s duhom tvojim. Dragi moji brate u biskupskom Hristovom ministarnom svećeništvu, dragi župiče Domagoje, dragi naš vikare, vrijedni, drage sestre i braćo u Hristu Spasitelju, svih nas i svih ljudi, čovjek bi najradije sad zapjevao otkad nismo za miloga Boga. Ovako se našli jedni kraj drugoga i to u najsvetijem činu kojega kao ljudi smijemo obavljati. Srce mi je doista puno radosti i nemojte mi zamjeriti što sam zo dirnut, da vas kako gledam, mnoge vas dobro poznajem, neke malo manje, ali draga lica prepoznajem, koji ste neki već podavno otišli iz Novakovića, iz Vujnovića, iz Šargovca, iz ovoga našeg dragog banjalučkog kraja. Ali taj kraj nije otišao iz vas, da ste vi potegli tolike kilometre iz daleka, 100 kilometara, da dođete slaviti danas srce Isusovo i srce Marijino. Mogli ste to u mnogim crkvama i svojim župama, a i drugim crkvama. Puno ih je u putu bilo do Banja Luke, do Novakovića. Zato izražavam dobrom Bogu i svima vama veliku zahvalnost
Na kraju ćemo svi zajedno zapivati pjesmu zahvalicu, što je On vama omogućio da vi dođete, što vas je potaknuo svojim svetim duhom, da se danas nađete ovdje, da danas zajedno svi, što kako reče župnik, zahvalimo i dobroj našoj nebeskoj majci, koju nam je sam Isus Božji Sin dao za majku, a da zahvalimo osobito evo njezinom sinu, da nije bilo njezinog sina, Božjeg Sina utjelovljenoga, ne bi ni nas danas bilo ovdje. I da mu preporučimo ne samo sebe, nego i svoje obitelji, svoje potomstvo, ali ništa manje i svoje drage preminule. Jer da nije bilo njihove vjere, njihove odanosti, ne bi možda bilo ni nas danas ovakvi kakvi jesmo. A jesmo dobri. Dobri ne zato što smo dobri od sebe, nego što nam je Bog dobar dao da budemo dobri, da znamo odgovarati na njegove poticaje, poticaje njegovog svetog duha, da se ravnamo po njegovim zapovjedima, o čemu ćemo i danas nešto više čuti kad pročitamo, kad čujemo svetopisanske riječi, da naše molitve zahvaljivanja i prošnje za nas, za budućnost vašu, vaše djece, vaše unučadi, budućnosti katoličke crkve i u Novakovićima i u Banja Luci i u Bosni i u Hrvatskoj i po Evropi, po cijeloj kugli zemaljskoj, da bude evo ona i dalje za sigurno u Božjim rukama. Potrebno je da s naše strane dođe također vapaj, Bože pomozi, Bože blagoslovi, Bože hvala ti, daj nam snage da ne oglušimo na tvoje poticaje tvoga duha. Pokajmo se da svjesni da nismo bili uvijek na svakim našim životnim korakom u stopama Kristovim i da smo lutali, ali hvala Bogu nismo odlutali. Pokajmo se za sve to od srca, jer nam je Božja ljubav Božjega srca u srcu Isusovu i srcu Marinu zagarantirana. Ona je otvorena, ona nam se danas nudi. Nemojmo ne pružiti ruku za tu ljubav, pružiti ruku i pokajnicu i ruku prosredbenu. Puni pouzdanja o Božjem milosrđe, raskajana srca, molimo molitvu kajanja. Spovijedam se Bogu svemogućemu i vama braćo, da sam griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim Blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, oprostio nam naše grijehe i priveo nas u život vječni.